Ako imaš bol koji ide niz nogu, osjećaš peckanje, trnjenje, žarenje, vjerojatno je iritacija išijadičnog živca. Nemoj se ništa bojati jer možeš si pomoći i popraviti to stanje. Ono što je bitno, pokazat ću ti u ovom videu kako bi bolje razumio svoj išijas, od čega nastaje i pokazat ću ti 3 stvari koje možeš raditi kod kuće kako bi si pomogao oko toga. Ono što je bitno da razumijete da to nije ništa strašno, jer ljudi čim čuju riječ disk, oštećenje ili išijas, misle da je to nekakva bolest, a to je zapravo samo simptom, tako da u ovom videu ćemo detaljno pokazati kroz vježbe kako da se olakšate to stanje. Svakodnevno mi dolaze pacijenti koji imaju problema sa išijasom. On nije dijagnoza, nemojte se bojati, on je samo simptom koji nastaje zbog problema sa diskom ili sa ukočenim mišićima koji pritišću vašu arteriju koja mora nahraniti taj živac. Dakle, moramo prvo to razumjeti. Kada nahranimo živac sa krvlju i kisikom, on se može krenuti oporavljati i smanjiti će se upala. Dakle, nemojte odmah paničariti. Imamo 3 ogranka živca išijasa, moramo prvo isto tako to razumjeti da li nam trne prednji dio natkoljenice ili iza nam trni ili onako bočno. Prema tome ćemo napraviti i plan i program vježbi kako bi pristupili rješavanju tog problema. Što uglavnom pomaže kod išijasa? U prvoj fazi nam je bitno da radimo vježbe klizanja živca kako bi ga oslobodili pritiska od mekih tkiva, poput mišića, ligamenata ili eventualno nekakve tetive. Poslije te prve faze, onda moramo razgibati zglobove kukova i donjeg dijela leđa. Dakle, tu ćemo raditi vježbe mobilnosti. Poslije vježbi mobilnosti možemo preći na zadnju, posljednju fazu, dakle, vježbe snage. Čučnjevi, iskoraci, nešto što je konkretno, što će ojačati okolna tkiva. Jer kada ojačamo okolna tkiva, što je bitno, što će se dogoditi zapravo? Ti mišići, što jači budu, što se više rade te vježbe snage, oni će otpustiti pritisak sa te arterije živca i samim time će pustiti dotok kisika i krvi do živca i onda će se on početi oporavljati. No, međutim, moramo pripaziti da vježbe snage, mobilnosti i vježbe klizanja živca radimo do neke granice ugodne boli, ne smijemo prelaziti tu granicu da ide u ružnu nekakvu bol da bi pojačali simptom, te na taj način dodatno upalili ili održali dugoročnu upalu živca. Koji su najčešći uzroci kada je u pitanju išijas? Stegnuti mišići, kruti kukovi, odnosno nemobilnost tih zglobova, može biti nedovoljno kretanja ili prekomjerna aktivnost. Nekakve vama poznatije uzročne i posljedične stvari oko išijasa su hernija diska, protruzija, nekakve degenerativne promjene, isušeni diskovi, desikacija, nešto od toga što piše u nalazima. 3 greške koje pogoršavaju išijas, što vidim najčešće u ordinaciji da ljudi rade, su odmaranje, dakle nekretanje, preagresivno istezanje i dugoročno ignoriranje problema, odnosno simptoma. Ukoliko samo odmaramo, što je prva greška, tu neće doći do izmjene tekućina, a to je potrebno kako bi se živac oporavio i kako bi se smanjila upala. Isto tako, ako mirujemo jako dugo, naši mišići će postati sve stegnutiji, što će dodatno zapravo pogoršati vaše postojeće stanje. Dakle, počnite se zapravo lagano kretati do granice boli. Krenite sa 2 do 3 minute i to možete raditi 2 do 3 puta na dan. Sutra dan, pa preko sutra možete povećati na 10-20 minuta ako nema boli tijekom hodanja, odnosno kretanja, i isto tako kada završite to hodanje ili kretanje. Kada imamo išijas, prekomjerno agresivno istezanje može biti jako loše zato što već imamo tkivo koje je pod upalnim procesom i ne želimo ga dodatno iritirati. To je kao da imamo nekakvu ranu na površini kože koja je tek zarasla onako, skrutila se i mi sad idemo to grebati i ponovo će curiti krv. Tako i sa živcem, dakle, mi ne želimo dodatno iritirati to tkivo, zato želimo raditi vježbe koje će ga prihraniti krvlju i osloboditi pritiska. Posljednja greška, ignoriranje problema, može vas samo koštati još više mjeseci iste te boli. Dakle, logika nam govori da ako ništa ne mijenjamo značajno u našim navikama, dakle, možemo krenuti od prehrane, od spavanja, od unosa tekućina, a u ovom slučaju najvažnije su vježbe, ne možemo očekivati nekakvu značajniju promjenu. Najčešća greška u ovoj zadnjoj grešci koju vidim da ljudi rade vježbe ili previše ili premalo i nisu konkretni u tome. Sada ću vam pokazati primjer vježbe klizanja živca. Dakle, postavite se ovako, sjedite uz rub kreveta ili sofe, ispružite nogu koja vas boli. I sada povlačite samo stopalo prema sebi i lagano ispružite. Samo pripazite da ništa ne žari više ili da više trne ili peče. Dakle, ne smiju se pogoršavati simptomi.
Ovu vježbu možemo raditi kao i svaku vježbu klizanja živca, subjektivno po par minuta, dok ne osjećamo nekakvo olakšanje i rasterećenje. U ovoj vježbi nam je sada cilj istegnuti mišiće stražnjice i piriformisa kako bi rasteretili pritisak na ischias. Ako nas boli sa ove lijeve strane, na primjer, prebaciti ćemo nogu ovako i sada polako ćemo podizati suprotnu nogu prema sebi, guramo znači koljeno. Ako možemo, ako nas ne boli, probamo se malo podići prema gore i rukama se uhvatimo iza i ispod koljena desne noge u ovom slučaju i polako probamo približiti glavu prema koljenima i koljena guramo. Zadržimo do granice ugode. Bolja opcija je da radimo istezanje 3 do 5 sekundi samo, zato što je živac pod iritacijom i upalom. Ako ćemo se zadržavati 30 sekundi, vraćamo se opet na ono prvo, prekomjerno agresivno istezanje ne želimo raditi. Ovo ponovite 3 serije po 10 do 15 ponavljanja. U ovoj posljednjoj vježbi pokazat ću mobilizaciju za kukove i koljena, isto tako i donji dio leđa. Dakle, ležimo na leđima, koljena smo raširili širac dijelice i sada polako idemo u jednu stranu, kao da hoćemo tiskati koljena dolje u podlogu. Dakle, nemojte samo napraviti rotaciju, nego tiskajte tim mišićima kako bi se zglobovi otvorili, kako bi se taj prostor između zglobova, isto tako gdje prolaze djelomično živci, oslobodio pritiska. Znači, idete do granice boli. Neće moći svako doći u potpuni pokret, ako ide samo do ovdje jedna strana, nema veze. Nakon par minuta ćete dobiti puni opseg pokreta. Ovu vježbu možete raditi na minute, na subjektivni osjećaj poboljšanja i olakšanja. Dakle, važno nam je ne mirovati, nego se lagano kretati i raditi lagane vježbe do granice boli, ne prekomjerno agresivno istezati živac da ne bi produžili upalu i obavezno ubaciti vježbe snage kako bi što prije to stanje popravili. Ono što nam je cilj sada da razumijemo je naš problem, što se dogodilo te kako da pristupimo tom problemu. Jer ako nemamo razumijevanje svog problema, nećemo si uspjeti pomoći. Pretplatite se na moj YouTube kanal za još ovakvog sadržaja i ostavite like ako vam je pomogao moj video. Komentirajte leđa i poslati ću vam besplatan e-book Zdrava kralježnica u kojem ćeš naučiti sve osnovne kako si pomoći kod bolova te kako bolje razumjeti što može sve pomoći kod bolova.